Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Tokom mjeseca Ramazana i posta, iskoristi najteže trenutke za tvoje tijelo. Nakon ikindije namaza, kada se približi akšam namaz, tada tvoje tijelo je najiscrpljenije. Ali u isto vrijeme, kada je tijelo iscrpljeno, onda i nagrada za svako djelo koje učiniš u tom teškom trenutku bit će mnogostruko nagrađeno, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, el jazaa'u ala qadri al mashaqqa. Nagrada je shodno po teškoći djela. Pa prinesi tanjir za iftar, pomozi, učini dovu, spominji Allaha dželle šanuhu i čini svako drugo dobro djelo kako bi tvoja nagrada bila mnogostruka. Allah.